Kako biste dodali aktivnost zadaća na svoje kolegi, kliknite gore desno na gumb uređivanje. Kada omogućite uređivanje, ikona će iz sive boje prijeći u ljubičastu. Potom u sekciji ili temi u kojoj želite dodati aktivnost zadaća, kliknite na poveznicu naziva Dodajte aktivnost ili resurs. Sada će vam se prikazati izbornik. Ako u njemu, na ovoj naslovnici, ne uspijete pronaći aktivnost zadaća, možete kliknuti na ovu karticu koja se zove aktivnosti, i tu su samo aktivnosti, i pronaći zadaću. Kliknite na nju. U naziv zadaće ćete staviti ono što će pisati na naslovnici, znači kod mene će to biti zadaća broj 1. U uputama trebate reći studentima što se od njih očekuje, u kojem formatu to trebaju predati, postoje li na naslovnici upute za pisanje proseminara, pa da njih konzultiraju pri pisanju i na posljedku gdje se nalazi literatura koju je potrebno konzultirati pri izradi te zadaće. Postoje i upute prilikom predaje zadaće. To je ono što se pojavljuje samo na stranici za predaju zadaće, kada student već završi pisanje i ide u tu završnu operaciju. Tu studentima možete dati zadnju uputu ili upozorenje prije predaje, poput ovoga što ću ja ovdje staviti. U okviru dodatne datoteke možete postaviti upute za pisanje seminara, možete postaviti literaturu, možete postaviti predložak unutar kojeg tu zadaću treba predati. U sekciji dostupnost stoje nekakvi rokovi. Od i do, znači od kada se predaje zadaća i krajnji rok. Obično je to tjedan dana od dana kada vi zadajete, znači izrađujete tu samu aktivnost. No recimo ja ovdje za krajnji rok predaje ne želim koristiti 10. ožujka, nego ću staviti 18. travnja. Isto tako želim cijeli taj dan iskoristiti i kao i za sve aktivnosti u Omegi, to znači da ne ostavite ovu vrijednost 0000, nego stavite 23:59. Krajnji rok predaje neću koristiti. Isto ovu opciju podsjeti me da ocjenim zadaće do ću isključiti, to mi sada ne treba. U sekciji vrste zadaće tražimo li od studenta da postave datoteku na sustav ili da direktno napišu taj svoj kraći tekstualni zadatak u nekakav tekstualni okvir unutar samog sustava Omega i onda nema potrebe da oni koriste bilo kakav program za uređivanje te zadaće, nego direktno pišu u nekakav online okvir koji im se pojavi u sklopu ove zadaće. Ja ću ostaviti postavljene datoteke, obično od njih tražimo jednu datoteku, pa ću ja ovdje s 10 vrijednost smanjiti na 1. Kada govorimo o najvećoj dopuštenoj veličini predane datoteke, standardno zna stajati 250 MB, no ja sam to smanjio na 5 jer je više nego dovoljno. U vrstama povratnih informacija trebaju ostati sve ove tri ponuđene, znači i povratna informacija, i unos bilješki u PDF i datoteke s povratnom informacijom. Više o tome što znači koja vrsta povratnih informacija u drugom videu. U sekciji ocjena odabrat ćemo vrstu ocjenjivanja na skali, umjesto sadašnjih bodova, odabrat ću ovu skalu ocjena od 1 do 5. Više ništa neću mijenjati, kliknem na pohrani i prikaži. Sada nam sustav piše da imamo zadaću koja se zove zadaća broj 1, piše od kada do kada je otvorena, jednako tako pišu one inicijalne upute, nastavniku piše je li to skriveno od studenta, kod mene to nije, koliko studenta bi moglo predati zadaću, to je ovaj dio koji se zove sudionici, koliko ih je predano i koliko je potrebno ocijeniti, te preostalo vrijeme od 46 dana i 12 sati. I to je to.